Pozdravljam učenike i učenice 6B i 6C razreda. Veseli me što vam danas mogu pročitati jednu prekrasnu priču. Priča se zove Stara voćka i uči nas ljubavi prema prirodi i podsjeća nas kako je sve u prirodi povezano i kako sve zapravo ima svoju svrhu i sve nam koristi, samo što mi možda to ne prepoznamo u prvi mah. Prije nego što vam pročitam priču, željela bih vam pokazati fotografiju koja prikazuje voćku u sva 4 godišnja doba. I tako vidimo zapravo da voćka mijenja svoj izgled u sva 4 godišnja doba. Zimi je ona bez lišća i grane su ogoljele i prekrivene snijegom. U proljeće se na voćki stvaraju pupovi. Ljeti na toj istoj voćki vidimo lišće i plodove, a u jesen, nakon što smo plodove pobrali i pojeli, iskoristili, lišće opada i voćka se sprema za stanje mirovanja, kako bi skupila dovoljno snage da se u proljeće ponovno probudi i počne nam stvarati cvjetove, lišće i plodove. Sad postavlja se pitanje koliko dugo može voćka živjeti i što se događa s voćkom kada više ne daje plodove. Odgovore na neke od tih pitanja daće nam naša priča. Ajmo pročitati. Stara voćka. Živio je jednom jedan kralj, a imao lijep veliki vrt. U vrtu je rasla prekrasna voćka. Kralju je ona od svih stabala bila najmilija. U proljeće bi se voćka osula ružičastim cvjetovima, nalik na kitice cvijeća. Ljeti je bila pokrivena zelenim lišćem i plodovima što su zorili na suncu. Ujesen je rađala velikim slatkim jabukama. Kralj je svaki dan dolazio u vrt i jeo mirisne jabuke. Zato je bio zdrav i uvijek dobre volje. Godine su prolazile. Voćka je počela starjeti, gubiti snagu. Došla je strašna, ledena zima. Voćka se sušila. U proljeće rascvala su se sva stabla u vrtu. Samo je stara voćka stajala siva i suha. Kralj je gledao dragu voćku kako umire. Bio je vrlo, vrlo tužan. Pozvao je vrtlara i naredio mu da posječe voćku. Čim je izustio te riječi, razbolio se. U čitavom kraljevstvu nije bilo liječnika koji bi mu mogao povratiti snagu. Vrtlar je uzeo sjekiru i zaputio se u vrt da posječe staru voćku. U taj čas doletje k njemu krasna ptica i reče: nemoj sjeći tu voćku, molim te. Kora joj je puna kukaca, ja se njima hranim. U to doskakuće k vrtlaru vjeverica i vikne drhtavim glasom: vrtlaru, vrtlaru, molim te, nemoj sjeći voćku. Ako je posjećeš, uničit ćeš mi zalihe za zimu, pa ću umreti od gladi kad dođe studen. Ali vrtlar odgovori: kralj mi je naredio da posjećem voćku. Moram poslušati naredbu. On podigne sjekiru, ali upravo tada začuje glasno zujanje. Opkoli ga gust roj pčela. Nemoj sjeći voćku, nemoj, zujale su pčele. Mi ćemo kralju dati najboljeg meda, pa će opet biti zdrav i snažan. Vrtlar baci sjekiru i otrči kralju da mu ispripovijeda što se dogodilo. Kralj otvori oči i reče slabašnim glasom: nemoj sjeći voćku, ostavi je. Vrtlar tada donese kralju veliki vrč pun slatkog pčelinjeg meda. Kralj je svaki dan jeo med, pa je uskoro sasvim ozdravio. I to priča nas upoznaje sa voćkom koja raste u kraljevom vrtu i uveseljava kralja i sve oko sebe, jer daje sočne i zdrave plodove. Problem nastaje kada je voćka ostarjela, počela se sušiti i više nije davala plodove.
Kralj je smatrao da mu ona više nije od koristi i naredio je vrtlaru da tu voćku posječe. Međutim, kad je vrtlar to htio učiniti, pojavile su se ptica, vjeverica i pčele koje su zamolile vrtlara da to ne učini. Ptica zato jer se u kori tog drveta nalaze kukci kojima se ona hrani, a vjeverica zato jer se u duplji tog drveta nalazi hrana koju ona spremila, a pčele su na tom drvetu napravile svoje stanište gdje u sačama prave med. Vrtlar je na kraju ipak poštedio voćku jer se kralj predomislio i pčele su nagradile kralja velikim vrčem meda, od čega je kralj i ozdravio. Priča nas zapravo uči tome da je sve u prirodi povezano, sve ima svoju svrhu i sve nekome od koristi, samo što eto mi to ponekad ne prepoznajemo. I biljke i životinje i ljudi su potrebni jedni drugima i zato trebamo paziti i čuvati prirodi. Kralj je smatrao da mu voćka više nije korisna zato što ne daje plodove. Međutim, eto, ona je korisna pticama, korisna je vjeverici, a isto tako je korisna i pčelama koje su korisne nama jer nam daju med. Zato eto, čuvajmo prirodu i zapamtimo da sve što se nalazi u prirodi ima razlog zašto se nalazi i ima svoju svrhu, pa tako i stara voćka koja nam više ne daje plodove. Priču možete naravno i sami pročitati ili ju još jednom poslušati kad ju ja čitam i nakon toga vas molim da upišete u bilježnicu podatke koje inače upisujemo, a vjerujem da to možete sami. To su datum, ime pisca, ime priče, likovi, tema dijela i pouka dijela. Pouku dijela ćete lako izvući iz ovih mojih rečenica koje sam vam ja izgovorila malo prije. Nakon toga vas molim da odgovorite na pitanja, na ovih 7 pitanja punom rečenicom, u bilježnicu pisanim slovima prepišete pitanje i nakon toga odgovorite punom rečenicom. Tko su likovi u dijelu? Gdje se događa radnja? Što se dogodilo s voćkom jednog proljeća? Kada se kralj razbolio? Tko je spriječio vrtlara da posječe staru voćku? Što su obećale pčele i kako završava priča? Eto, pitanja su lagana, odgovore ćete naći u priči i naglašavam ponovno da bih željela da odgovorite na pitanja punom rečenicom. I još jedan zadatak za kraj. Malo neobičan zadatak, ali ja ne sumnjam da ćete ga vi uspješno riješiti i da ćete me iznenaditi svojim sastavcima. Naime, ja bih željela da ispričate priču o staroj voćki, ali kao da ste vi ta voćka. Možete zaklopiti oči i zamisliti da ste vi stablo jabuke koje živi u kraljevom vrtu. Ja sam vam pomogla sa nekim pitanjima. Eto, ja sam voćka, živim u kraljevom vrtu. Svake godine darivala sam kralja sočnim zrelim plodovima. Međutim, eto, nešto se dogodilo. Znači, zamislite da ste vi ta voćka i prepričajte priču iz kože, odnosno kore te stare voćke. Eto, zadatak vam je zanimljiv i ne sumnjam da ćete ga uspješno riješiti. Eto, to bi bili svi zadaci za vas za ovaj tjedan. Imate puno posla, molim vas da lijepo napravite zadatke i da mi pošaljete svoje uratke. Eto, ja vam zahvaljujem na pažnji, lijep pozdrav svima, čujemo se i vidimo uskoro.